Dame i gospodo, uputila sam kaznenu prijavu protiv svih članova Državnog sudbenog vijeća, jer je očigledno da su prilikom imenovanja predsjednika županijskih sudova u Osijeku Zvonka Vrbana i u Splitu Bruna Kleina počinili niz kaznenih djela. Donijeti tako skandalozne odluke moguće je ili zbog primanja mita, provođenja političkog naloga ili donošenja odluke na temelju ucjene. Ove odluke možemo smatrati crvenom crtom koja je prijeđena, kojom su vladajući moćnici, u ovom slučaju DSV, pokazali da nemaju srama, te da svoje nepoštenje javno demonstriraju. DSV ovom odlukom otvoreno se ruga hrvatskim građanima. Napominjem da pri tom ruganju sudjeluju i predstavnici HDZ-a i predstavnici SDP-a. Dražen Bošnjaković u ime HDZ-a, te Arsen Bauk u ime SDP-a. Jer DSV je znao da je sudac Vrban bio na čelu Županijskog suda u Osijeku kada su se odvijale različite afere, a on ništa nije poduzimao. Javno je pak objavljeno da je kupio stan i pritom ga platio minimalno 80.000 eura manje, a posebno izaziva pozornost činjenica od koga je kupio stan. Stan je naime kupio od tvrtke koja je u suvlasništvu Plenkovićevog tajkuna Pavla Vujnovca, vlasnika PPD-a i ENA grupe. Kao što je poznato, PPD radi velike transakcije s HEP plinom, koji sjedište ima upravo u Osijeku. Podsjećam da predsjednik Županijskog suda ima iznimnu moć i može zaštitnički utjecati na možebitnu korupciju. U Francuskoj, Slovačkoj, Njemačkoj ili Rumunjskoj Zvonko Vrban bio bi odmah procesuiran i uopće ne bi bio sudac. Za Zvonka Vrbana postoji daljni niz sumnji u korupciju i pogodovanje, stoga njegovo imenovanje jest dokaz štetnosti koje nam pričinjava DSV. Za suca Bruna Kleina javnost je posebno doznala kada je za vrijeme lockdowna zajedno s drugim sucima iz Splita ilegalno pijančevao s gradonačelnikom Željkom Kerumom. U to vrijeme se rigorozno kažnjavalo i sudski osuđivalo obične, nezaštićene građane, kao što je to bio poljoprivrednik iz Varaždina koji je išao obrađivati svoje vlastito polje, ili student iz Zagreba koji je prijatelju išao čestitati rođendan. Za imenovanje ovako kompromitiranih ljudi moguća su tri obrazloženja. Ili su članovi DSV-a poslovno neuračunljivi, ili su kupljeni, ili su ucijenjeni. Sve navedene možebitne okolnosti su ilegalne, protuzakonite. Svi znamo da je pravosuđe rak rana hrvatskog društva. Nejednakost, zlouporabe i štetne odluke jesu glavne značajke rada hrvatskog sudstva. DSV nam se ovom odlukom otvoreno ruga, poručujući mi možemo što hoćemo. Ne treba posebno naglašavati da je rad DSV-a zadnjih desetljeća jedan od glavnih uzročnika svih hrvatskih problema. Hrvatsko sudstvo svojim odlukama sablažnjava hrvatsku javnost. Brutalni su u kažnjavanju običnih ljudi. Sjetimo se slučaja umirovljenika iz Zagorja kojega su za nekoliko kilometara prebrze vožnje drakonski kaznili. Kazna za vožnju od 62 km na sat iznosila je pola njegove mirovine. Ali su zato sve bitne političke moćnike oslobađali ili donosili odluke koje nitko razuman ne može shvatiti, te su išle na ruku upravo tih moćnika. Zakon o DSV-u jest jedan od temeljnih skandala hrvatske zakonodavne povijesti. On je osmišljen kao zatvoren krug kompromitiranih osoba koji bi valjda do vječnosti trebala hrvatske građane izrabljivati i obespravljivati, a hrvatsku državu razgrađivati. Taj savez korumpiranih političara, korumpiranih medija i korumpiranog pravosuđa dovodi hrvatske građane do očaja. U Hrvatskoj je zamjena teza postala temeljni model obnašanja vlasti u kojoj se hrvatske građane pljačka visokim porezima i različitim nametima, a tim novcima se plaćaju raznorazni samozvani medijski stručnjaci, kao što je Krešimir Macan, koji stožerski organiziraju laž koja se nameće u javnom prostoru. A ovih dana doznali smo da ga plaćaju i Hrvatske šume i to po nalogu predsjednika vlade Plenkovića. Hrvatsku javnost se manipulira i obmanjuje, a putem medijskih plaćenika stvaraju se iluzije i stožerski osmišljavaju sustavne laži. Dokazane lopove se naziva uglednicima, u stilu da se pljačkaša banke naziva istražiteljem u financijskom sektoru. Poštene i vrijedne ljude naziva se uhljebima, to smo vidjeli ovih dana u slučaju Zagrebačke čistoće. A stvarne uhljebe i istinski polusvijet prikazuje se marljivim i čestitim. Dame i gospodo, nema te sile i nema tog kompromitiranog DSV-a,
ni kontroliranog DORH-a koji će spriječiti pravo hrvatskih građana na jednakost i na uređenu državu. Naravno da nemam nikakvih iluzija, te se ne zanosim da će DORH, koji predvode kompromitirana Hrvoj Šipek i mračni likovi kao što su Dinko Cvitan ili Mladen Bajić, nešto poduzeti po mojoj prijavi. Moje prijave i moji dopisi su dokumentiranje prijestupa i sustavnog kršenja zakona za koje će navedene osobe vrlo skoro morati odgovarati. Vidljiva je pogubljenost vladajućih struktura koje, kao što smo čuli od Plenkovića, misle da državnom represijom mogu zastrašiti većinu hrvatskih građana, koje je dosta nereda i korupcija. Oni žive u svom iluzornom, paralelnom svijetu. Pa zar Plenković doista vjeruje da će hrvatska policija, koja je i sama obespravljena, vršiti protupravnu represiju nad svojim narodom kako bi zaštitila njegov lopovluk i lopovluk njegovih sljedbenika? Zato pozivam sve demokratski misleće ljude da se aktivno suprotstave protupravnom i ilegalnom razgrađivanju Hrvatske, kao što pozivam ljude koji rade u SOI, poreznoj upravi, DORH-u, policiji, da ne izvršavaju ilegalne naloge svojih nadređenih, već da se slijepo drže zakona. Vrijeme polaganja računa vrlo brzo dolazi.